Svjetlost je došla na svijet, ali ljudi su više ljubili tamu nego svjetlost, jer djela im bijahu zla. U istinu, tko god čini zlo, mrzi svjetlost i ne dolazi k svjetlosti, da se ne razotkriju djela njegova. A tko čini istinu, dolazi k svjetlosti, nek bude bjelodano da su djela njegova u Bogu učinjena. Riječ Gospodnja. Slava tebi, Krist. Anđelskom riječi uništili se naši grijesi. Kad se čita u originalu ovo evanđelje kako je napisano na grčkom, onda odmah upada u uho jedna paralela, jer grčki ima više riječi za ljubav, to sam vam više puta tumačio. Ovdje je upotrebljena najjača riječ, kaže da Bog ljubi, a zato je riječ ljubiti, ne voljeti, jer mi imamo te dvije riječi i onda upotrebimo jaču. Jer je tamo ta najjača riječ na grčkom, to je ono ljubiti svim umom, svim srcem, svim silama. Evo, to je ta riječ. Onda kaže da je Bog tako ljubio svijet, to jest nas, ali kaže, a mi, i onda opet ta ista riječ, svim umom, svim srcem, svim silama, a mi ljubimo tamu. To je, jer neki dan je bila ona riječ, sluša Izraele, to je ono što na misiji smo slušali. Onda mi palo na pamet kako, to nam se čini malo, kako ćemo ljubiti Boga svim umom, svim srcem, svim silama. Jel? To je, čini se kao nešto pretjerano, ali činjenica je da mi već tako nešto ljubimo u našem životu. Jel? Da mi već imamo pod navodne znakove bogove, koje tako, uvijek se Boga, kako ćeš znati što je Bog u tvojem životu? To je ono što ljubiš svim umom, svim srcem, svim silama. Samo što je problem da, evo, kad ljubiš stvarno Boga, istinskog Boga, kojeg nam je objavio Isus Krist, koji je istina sama, koja je mudrost sama, koja je tvoj i moj izvor i cilj života, smisao. Kad ljubiš njega, onda kaže to čini i živjet ćeš. A možemo reći kada ljubiš ova lažna božanstva, to čini i umrijet ćeš. I umirat ćeš. Bolno, polagano ili ne znam kako. Evo, jedan primjer. Zamisli osobu, nije teško danas naći, kojoj je božanstvo ljepota. Nije samo ljepota, to je povezano s taštinom preko toga. Ta osoba ne mora biti toliko dražesna ni lijepa, može biti, evo, ako nije toliko dražesna i lijepa, onda će sve pokušava da to pokrije, da to je, ali cijeli život će svim umom, svim srcem, onda će trpiti jer to nema dovoljno i tako dalje. A sad zamislimo jednu koja je, jako je lijepa, jako je dražesna. Muška ili ženska osoba, danas je to podjednako, jel? Onda kako ta osoba ljubi to svoje božanstvo? Kako ga ljubi? Svim umom, svim srcem, svim silama. Koliko sati pred ogledalom? Svaka dlačica, svaka točkica, svaka, jel? To je svim umom, svim srcem, svim silama. Ljubim to. To je Bog, to je moj Bog. Jel? Evo samo onda znamo da imamo problema sa postom, jel? Nije lako postiti. Ako ne dobiješ milost, teško, nemoguće. Jel? Ali zanimljivo, zamisli neko ko ima idol ljepote, koliko posti. Do anoreksije dođu ljudi, izgladnjuju se svim umom, svim srcem, svim silama. Nije teško ni trpiti, nije teško ni sve. A šta je problem? Evo da taj idol ili Sveto pismo naziva često puta idole laž. Zato se kaže tko ljubi laž. Kaže tko ljubi i čini laž neće ući u Kraljevstvo Božje. Ne može ostajati zatvoreno. U Kraljevstvo Božje se ulazi preko obraćenja, preko raskrinkavanja ovih laži. Ako ih ljubiš, ako ih voliš, ne možeš, ostaješ izvan. A znamo da Sveti Pavao kaže Kraljevstvo Božje je mir, radost i pravednost u Duhu Svetom. Ostaješ izvan toga. Ja. Može biti bilo što drugo, ili može biti, u zadnje vrijeme to često govorim jer vidim da je potrebno, jel? O preljubu dosta govorim jer se susrećem s time dosta. Danas je to jedna pošast. Onda sam pričao s jednom osobom, telefonski daleko je ta osoba, ne može niko znati ko je, koja se bori s tim, još ima jedan zdravi dio nje, koja shvaća da će uništiti, zamisli sada u napasti su te osobe, takvih ima tisuće, milijune u svijetu, milijuni, koji sada u toj situaciji da je zapela, zalijepljena je za jednu drugu osobu, ima djecu, ima muža, ima ne znam, bit će skandal, jeli? Ali idol zahtijeva, uvijek se kaže, očevi pustinje kažu da idoli zahtijevaju ljudske žrtve. Zahtijevaju da uvijek svi idoli u povijesti čovječanstva, ne znam, u Egiptu, u Stonehengeu, u Grčkoj, u Rimu, uvijek su bile neke ljudske žrtve. Jel? Onda se kaže idoli zahtijevaju krv, ljudske žrtve.
Tako i, zamisli sad idol preljuba, ta osoba, onda pokušao sam objasniti toj osobi, govoriti o istini, osloboditi je istinom, divota da me ta osoba sluša, divota, da pušta, boli je to što ja govorim, ali sluša, to je šansa da ozdravi, da se oslobodi od te iluzije, od tog koja drži. I sada sam pokušao objasniti osobi da ta osoba koju ona sanja i s kojom će otići, možda, ne daj Bože, da je ona za nju božanstvo. Ma nije za mene božanstvo. Kako nije? Gledaj, voliš je svim umom, svim srcem, svim silama. I od te osobe, da ti budeš s njom, u tvojoj umu, u tvojoj nutrini, to je izvor sreće, izvor života. I bez te osobe tebe nema, ti ne živiš. Šta je to nego Bog? To je tvoj Bog. Samo šta je problem? Da to nije Bog, da je to iluzija. To je ovo što kaže ovdje ljubiti tamu. To nije Bog. Onda znamo kad ta osoba, onda još je drži to da, ne znam, ipak ima djecu, ima, ali znate šta kaže Krist, kako da ljubimo njega koji je Bog, ko ne mrzi oca i majku, i djecu, i muža, i ženu, ne može biti moj učenik. On je prije svega, to je Bog, to je Božja ljubav. Tek tada mogu ispravno ljubiti druge. Ali ova osoba tako ljubi svoj idol i mrzit će i svoju djecu, i svoju obitelj, i sve će ostaviti zbog jedne laži, zbog jednog idola koja će se prije ili kasnije raskrinkati. Evo, to je problem naših idola, da prije ili kasnije nas izdaju. Zamisli onu ljepoticu, prolazi vrijeme, stariš, dolaze bore, nemaš više ono dražest. Koliko, onda, gubiš Boga, gubiš onoga od čega ti dolazi život, onda postaješ tragikomičan, napraviš napumpaš usta, pa ovdje nešto, pa zategneš. Ste gledali što je facelifting, ovdje te reže skalpelom, ovdje za ušiju, to nategne i zašije. Svim umom, svim srcem, svim silama. Ljubim to. Ljubim jednu laž. Jel? Ljepša je majka Tereza, onako izborana, ili neka starica pobožna, u kojoj je duh Božji, vidiš u očima onu ljepotu, ljepša je nego bilo koja ta nategnuta ljepotica koju isto Bog ljubi. Jel? Ne govorim, ne smijehujem, ima tu jedna tragedija u tome, ne želim to ismijehivati ili rugati se tome. Jel? Nešto tragično u tome. Vidimo kako ta ljubav prema tami, prema iluzijama čini naš život tragikomičnim. Koliko, sad sve više vidim to po ulici, napumpana usta, svim umom, svim srcem, svim silama. Evo, nemoj se rugati tome, jer ti ima, ako nije to tvoje, jel? Iako smo svi tu, svi želimo lajkove, svi želimo biti ljubljeni, pa ako ne možemo preko ljepote, preko nečega drugoga, tu si ti u tome. Tvoj idol je možda novac, možda tvoj život postaje tragikomičan zbog, jer ti je novac vlada tvojim životom, tvojim srcem. I tako dalje. Evo, to moraš vidjeti. Evo, danas što ljubiš svim umom, svim srcem, svim svojim silama. Jer ako to nije Bog, istinski Bog, koji te ljubi, prije ili kasnije, zamisli ovo, ostaćeš i bez tih idola, a nisi ušao u ovaj odnos sa Bogom, nemaš njega i ostaćeš bez ičega. Koliko staraca je tako, nestali su idoli, izdali su ih, ostali, raspršili se, rasplinili se, sve oni planovi, svi ideali, sve ono, nekome je bio idol njegovo dijete, moj sin, ne znam, posebno idoli su povezani s našim ranama, recimo ako sam bio ranjen, da sam bio prezren, da nisam imao dobru školu i tako dalje, onda napravim idole od mog djeteta koji je možda pametno, onda moj sin je doktor, moj sin je inženjer, moj sin je, i taj idol te izdate, ne znam, evo, malo po malo, ne znam, vidiš da taj tvoj, ti si u staračkom domu, ovaj te ne posjeti nikad, izdali su te tvoji idoli, tvoja lažna božanstva, raspršila se fatamorgana, iluzije, a Boga nemaš. Evo to, ja vidim kako je tu isto Bog s nama strpljiv i nježan, jer ne može nam naglo uzeti te iluzije. Zamisli, evo sad pričam sa dosta ljudi, onda obično kad ljudi dožive obraćenje, uđu u ovu ljubav Božje, sad ćemo ići na to kako se to dogodi, ili šta se tu treba dogoditi, šta se treba dogoditi da bi mi ljubili Boga, sad ćemo doći na to. I onda obično te osobe, ja vidim u tom mom životu, da me sad pitaš, evo, postavimo ponovo to pitanje koje raskrinkava našu vjeru ili nevjeru. Kad bi sada iz tvog života se izbrisao Isus Krist, da nikad nisi čuo za njega, šta bi se promijenilo u tvom životu?
Ako još nisi u ljubavi Božje, ako još nisi doživio obraćenje, ako si još ljubiš idole, lažne bogove, odgovor je apsolutno ništa. I jako je važno da to razumiješ, da shvatiš to. Zamisli ovo, postavi sebe to pitanje. Šta bi se promijenilo u tvom životu kad danas oduzmem Isusa Krista? Da nikad nisi čuo ni za njega, ni za crkvu, ni za Boga, nikad. Šta bi se promijenilo u tvom životu? Evo, mnogima danas i u ovoj crkvi je odgovor ništa. Ne kažem da bi nekog povrijedio, nego da raskrinkavamo stvari. Šta radiš tu onda? Šta radiš tu? Gdje ideš? Šta se došao si se malo ulizat Bogu ili šta? Zašto želiš sakramente? Zašto želiš ovo? Zašto? Malo se ulizati jer malo te strah. Treba se osigurati. Osiguranje za zdravlje, osiguranje za auto, osiguranje, pa i osiguranje za iza smrti. Ma ko zna, zlu ne trebalo, ko zna ima li šta iza, pa eto uplaćivač osiguranja, dolazit ću u crkvu. Ali srce je hladno. Nema ljubavi prema Bogu. Nema ljubavi. Ljubim tamu, ljubim idole. I to je ova riječ govori o tome, ne govori o ljudima koji su izvan crkve. Slušaj prvo čitanje, prvu rečenicu. Svi su svećenički poglavari i narod gomilali nevjeru na nevjeru. Govori o biskupima tog vremena. Slijedeći gnusna djela krivobožačkih naroda. Krivobožački narodi. Šta narodi štuju? Ti moraš nešto odano štovati. Moraš nešto religiozno štovati. To je govorio jedan psiholog Fromm, koji nije bio vjernik. Govorio je, čovjek je naravno religiozno biće, mora nečemu se klanjati, nešto odano štovati. Ako to nije Bog, to su idoli, krivi bogovi. To je danas narod, to su danas naše župe, to je danas naša crkvena hijerarhija koja više ne govori istinu, koja je izgubila žar, izgubila revnost, toliki svećenici. Više ne govore o ljubavi prema Bogu, više ne raskrinkavaju grijehe, nego se ulizuju u svijetu, ulazi u duh svijeta u nas preko serija, filmova, pornografije stalne. Duh svijeta, polako se šta hladni ljubav u čovjeku? Zašto kaže Božja riječ da će u zadnjim vremenima ohladnjeti ljubav mnogih? To se radi onima koji su u crkvi, o nama se radi. Onim drugima je hladna ljubav već. Kaže, razmahat će se bezakonje. Evo, ono što hladni ljubav u nama je upravo to, da prebiva u nama grijeh. Vratimo se na ono dijete, šta prebiva u meni? Ne stavljam ga pred roditeljima. Ne vraćam se u zajedništvo. I to ima jedna mistična, jaka povezanost između oproštenja grijeha i ljubavi prema Bogu. Zašto ne ljubiš Boga? Zašto nemaš potrebu moliti? Zašto jednoj osobi pričest toliko znači? Ispovjed toliko znači, a tebi ništa ne znači. Ispovjediš se reda radi, ako se ispovjediš i ne kažeš grijehe uopće. Zašto neki, došla je korona, svake nedelje su išli na misu? Ovo bez optužbe, bez ruganja ikome, niti mislim na konkretne osobe, nemam pluseve, minuse. Evo. Jedna riječ obraćenja. Ne smatram se boljim od nikoga. Trebamo raskrinkavati stvari. Znači, zamisli ovo, godinama, desetljećima ta osoba ide nedjeljom na misu, ispovjedi se bez obraćenja, reda radi, ne kaže, nema grijeha. Od korone ih nema u crkvi. Niti traže ispovjed, niti traže pričest, niti... To je hladno srce, potpuno hladno srce prema Bogu. A zašto jedna druga osoba, tolike druge osobe koje poznajem, kada je pitaš što bi se dogodilo da iz tvog života maknemo pričest, ispovjed, molitvu, Krista, mnoge osobe će reći, ja ne mogu bez toga živjeti. Ja ne znam zašto bi drugo živio. Kako to? Koja je razlika između ove osobe i ove? Evo, to je da je ovo srce hladno, a ovo je srce zagrijano, toplo. Ne znam evo ja sam kao svećenik puno puta imao tu milost, kad je neka prava ispovjed, dobra ispovjed, kad je neko došao nakon 20 godina, ali kaje se, plače, stavi svoju nutrinu, sve kaže. Ono što mnogi od nas nisu napravili. Uopće nemamo ispovjedi u župi. Ja se nadam da idete negdje drugdje. Neki se ispovjedaju, jako mali broj u našim župama, u ovoj, govorim sad za ovu, i ljudi koji se stvarno ispovjedaju. Nažalost, jako je mali broj svećenika danas koji se stvarno ispovjedaju. Ima, evo, to je ovo prvo čitanje. Glavari svećenički i narod gomilali su nevjeru na nevjeru. Birali su tamu, birali su zadržati grijeh, ljubiti ga, ljubiti iluzije. To je današnja situacija, današnjeg čovjeka. Onda, koliko puta sam to susreo u ispovjedi, zato se isplati biti svećenik. Zato, kad dođe, raskajan, plače, istrese sve da Bogu, kaže sve. I plače, i kuša
Šta dobivaš od Boga kada to napraviš? Šta ovo dijete dobiva od roditelja kad dođe u suzama i kaže jesam, uzimao sam iz novčanika, jesam. Ne znam, evo sada ne izmišljam šta je moglo to dijete raditi. Šta kuša? Ako su roditelji dobri. Roditelj, napokon si se vratio, napokon. Evo. I ovaj čovjek je to kušao, puno puta sam to doživio, vidiš kako mu srce gori nakon toga. Vidiš kako u njemu jedna zahvalnost. Vidiš, dođe svećenik i kaže, želim služiti, želim dati život, na kraj svijeta, pošaljite me gdje god hoćete, želim služiti, želim dati moj život, odjedanput srce mu je upaljeno. Tako vidimo neraskidivu vezu između oproštenja grijeha i ljubavi prema Bogu. Nemoguće je na ovom svijetu ljubiti Boga ako ne živiš oproštenje grijeha, ako ne stavljaš svoje grijehe pred Boga. Nemoguće je. Neraskidiva je veza. Krist je poslao učenike da navještaju oproštenje grijeha. Zamisli to. Onda ako ti ova riječ grijeh malo ne sviđa se, ne razumiješ je, ili riječ zlo, ovdje kaže u istinu tko god čini zlo, mrzi svjetlost. Dakle, ne činim ja zlo. Onda pomoću ti tako da ti bolje objasnim ovu riječ jer sam je čitao na grčkome. Zahvalan sam zato što su me to malo naučili, nešto malo znam. I onda sam tražio u originalu što znači prevod u rječniku sam tražio ovu riječ zlo. Ima više riječi za zlo u grčkom. Puno riječi u našem jeziku dolazi iz grčkog. Ovdje je riječ, svi je znamo, faulos. Faul. Značenje te riječi u rječniku, ne znam, uzmeš rječnik nekog jezika, onda ima, da ti objasne dobru riječ, da je više značenje. Obično, bezvrijedno, nisko, ne mogu se sjetiti, ima ih više. Ko može priznati, zašto ne dolazimo Bogu? Evo, šta mi temeljno, kako ide naš život? Šta pokušavamo prikazati sebi i drugima? Da je moj život vrijedan, da je poseban, da sam ja, to želim prikazati. Šta znači doći na svjetlo? To je raskrinka se da je moj život je običan, da nisam poseban, da motivi mojih dijela nisu moja dijela u Bogu, kaže ovdje. Moja djela su kao i ostatku svijeta, u taštini, živim za sebe. Ko može pustiti da se to raskrinka? A tek tada počinje divota. Kako mogu to pustiti? Ali život to raskrinkava. Recimo kada mi gledamo iz daleka jedni druge, jer svi se dobro držimo i pokušavamo, nećemo ići po svijetu, ne znam, da se vidi ko smo i šta smo. A znate kad se to vidi? Kad se počne blizu živjeti, jer to je brak. Najviše to brak. Viš kako sve frca od ljubavi, onda približe se te osobe i neko vrijeme su zajedno. I šta primjećuješ na toj osobi? Počneš vidjeti. Zašto, ne znam kako mi u Dalmaciji kažemo, šta ćeš doma, tamo te svi znaju. Ne znam se to kaže tu tako. Tamo te svi znaju, ovdje te ne znamo, ovdje možeš malo primati više te ljudske ljubavi, i tako da, tih lajkova i tako dalje. Onda ova žena koja je bila toliko zaljubljena ovog muža ili on u nju, malo po malo se raskrikavaju stvari. Onda vidiš da u njemu nema ništa posebno, da je kao i drugi. Da u njemu nema ništa posebno, da je kao i druga. Da je isto sebična, da je isto tašta, da isto živi za sebe, da isto glumi ljubav. I onda jedno razočarenje jako. Onda, to je stvarnost, ne znam, nije to neka pričica. Potvrđuju me ono što govorim, statistike, brojke razvoda ili brojke da se više ljudi niti ne vjenčaju. A sad zamisli tog muža ili tog ženu, kao i svi drugi. Krist je pokušavao to često raskrinkati, to da u nama je, jer mi mislimo ja sam poseban, Krist kaže, ti ljubiš one koji tebe ljube. Ma šta posebno činiš? Evo, to je ovo zlo, to je ovo loše, to je ovo ko čini zlo. Puno je, shvaćamo koliko je ova riječ, kada čitamo originalu, više nijans ima, jel? Šta posebno činiš? Loše živiš kao i svi drugi, živiš za sebe. S obzirom na ono za što si stvoren da živiš. To vidimo u svecima, to vidimo u Kristu. Vidimo, ljudska duša ima raspon od pakla do raja. Mogu totalno se zatvoriti u sebe, imamo nekad tu napast, imamo nekad, ne znam ili imate vi tu napast, kažeš, boli me briga za druge, živit ću sad sam, neću se nikom ni otvarati, nikom ništa govoriti, imate nekad tu napast, jel, kad smo ljuti, jel? Ja imam, jel? Ali to je ludo. Ja ne živim bez drugih. Sad čitam ovog Jordana Petersona, zanimljiv je, jel? Govori, on je psiholog. Pošto su svećenici i biskupi prestali govoriti ljudima istinu, Bog je podigao psihologe
Evo, najutjecajniji intelektualac današnjeg vremena, Jordan Peterson. Korak je da postane katolik, korak pred ulazom, a izgleda da je već postao. Rekao je da je katoličanstvo najbolje što možemo dobiti od ovog svijeta. Jedan psiholog vrhunski, da on sad u ovoj novoj knjizi govori kako mi zapravo živimo tek u odnosu s drugima. Da mi čak nismo ni svjesni sebe bez odnosa s drugima. Kako česti razgovori, dobri, u ljubavi, nas oživljuju, da mi postajemo svjesni. Jako najvažna bistrina, jasnoća u glavi, a ta jasnoća dolazi od razmišljanja. A najviše razmišljamo kad smo u komunikaciji. A najsavršenija komunikacija je ljubav. Ne mogu bez drugih. To je iluzija. To je na kraju, tu iluziju žive vječno prokleti u paklu. Misle da može bez drugih. Mogu bez Boga, mogu bez drugih. Mislim, ta vječna samoća, to je prestravljenost. To je ono čega se mi zapravo istrašimo najviše. Samoća. Zamisli da si s jednim mrtvacom u sobi cijelu noć. Zašto ti je strava? Mrtvac ti ne može ništa. Jel? Pogotovo mrtvac ti ne može ništa. Zašto je jedna strava, jedna jeza u meni? Jel? To je ova samoća koju prouzrokuje smrt. Ne mogu ući u komunikaciju. Jedna strava. Zamisli sada da vječno si sam i niko ne može ući u tu tvoju samoću. To se zove pakao. Vječno si sam. I znaš da ćeš biti sam i niko ne može ući u to. Neće se pojaviti cijelu vječnost jedan ti, jedan drugi. To je pakao. Ali taj pakao počinje već sada. Samo ga sakrijemo iluzijama. To je stvarnost čovjeka. Stvarnost čovjeka je da ta tama, ono što nazivamo grijeh, ono što nazivamo ovdje zlo, ovaj faulos na grčki, upravo to uzrokuje u meni da sam sam. Ja to mogu pokriti raznim iluzijama, ali iznutra duboko sam sam. I koja divota, sad gledaj ovo, koja divota napokon to priznat. Priznat moju bezvrijednost mojih dijela, priznat taštinu mojih dijela, doći pred njega. Šta ćeš dobiti? Počet će se paliti tvoje srce. Ljubavi prema Bogu. I pazi, evo, dolazim još ova stvar da ti je kažem. Mnogi ljudi misle da je prepreka između njih i Boga i sad dok slušaju, evo, zijevaju i spavaju. Kad se govori o ljubavi prema Bogu, mnogi ljudi, ma koja ljubav prema Bogu, šta ovaj govori? I neki od vas ste mi čak to i rekli. Da je to nerealno. Zašto stalno govorimo o tome? Neki danas koji ste tu ste mi to rekli. Se nasmijao i pustio sam. Nemoj ljudima govoriti da ih Bog ljubi. Evo, mnogi misle da je prepreka između nas i toga da živimo u Božjoj ljubavi trpljenje u svijetu. Nemoj mi govoriti da me Bog ljubi kad dijete može boliti od raka, nemoj mi to govoriti. Ali to nije prava prepreka između tebe i Boga. Prava prepreka između tebe i Boga je tvoja ljubav prema tami. Da nisi iznio, kad se to dogodi, kad se dogodi obraćenje, da ja iznesem moje zlo pred Boga, moju tamu pred Boga, moje laži pred Boga, kad se upali moje srce, potpuno drugačije gleda na trpljenje u svijetu. Počnem ga gledati kao jedan poziv da ne živim za sebe. Potpuno drugačije. Gledam ga s očima poniznosti. Potpuno drugačije. To sam doživio i tolike ljude znam koji to doživljavaju. Potpuno drugačije. Zamisli da nema trpljenja u ovom našem idolatrijskom stanju uma, u kojem naš um je tvornica idola, tvornica lažnih bogova, tvornica iluzija, jer ne možemo prihvatiti stvarnost da smo u dubini sami i da je život isprazan, da dolazi smrt, da sve što radim na kraju bezvrijedno, bez Boga naravno, ali ako ga nemam, bezvrijedno je. I u ovom našem stanju uma, čovječanstva, u kojem smo tvornice idola, radimo i proizvodimo laži, zamisli da nema trpljenja. Kaže Bog Katarini Sijenskoj, ma u sve trpljenje, u sve boli, u smrt, u sve bolesti, vi opet grlite ovaj svijet kao da ste stvoreni za njega, kao da samo njega želite. A zamisli da nema trpljenja. Postali bi neki, ne znam da li se sjećate onih teletabisa. Tako bi ljudi bili neki teletabisi, neka površna ili neki praščići, ne znam, bili bi kao neke svinjice koji uživaju, ne znam, u malo blata. I to, mi koji smo stvoreni za svetost, koji smo stvoreni za Boga. Bože, hvala ti, možeš li to i hvala ti za trpljenja, ne razumijem ih puno puta, niti ih želim, niti ih zazivam na ikoga, pa ni na sebe, ali činjenica je, evo, to sam čitao sam onaj tekst, prokleto ljubljen, kad sam ja otkrio koliko su važna trpljenja u mom životu, su me vodila Bogu, jer su raskrinkavale meni, onda evo danas jako važno. Zašto jedna osoba ne ljubi Boga? Zaključujem s tim. Zašto jedan čovjek ne ljubi Boga? Samo jedan je odgovor. Jer svoje grijehe ne iznosi van pred njega. Zašto ti ne ljubiš Boga? Zašto ti je srce hladno? Zašto nemaš potrebu za molitvom? Zašto ne žudiš pričest ispovjed, nego to samo reda radi obavljaš? Ili kad moliš,
ti stalno luta. To je znak da ne ljubiš Boga. Druga postoje napasti u molitvi, ali ne možeš se koncentrirati, ne možeš biti... Šta to znači? Znači da ga ne voliš. Kad si s nekim koga voliš, ne luta ti negdje drugdje. Tu si, s njim. Da koji je način? Pomozite nam, kažeš, časni, pomozite nam, kako ćemo ljubiti Boga? Evo, potičem tvoj duh, to mora se dogoditi čudo. To je, nemoj više skriva svoju tamu, iznesi je van. Prije svega, pred njim, idi pred njega. Budi gol pred njim, to je odmor. Biti pred Bogom ono što jesi. Napokon se možeš odmoriti. Stalno smo u napetosti. Znate, jedan od težih poslova koji ljudi rade je gluma. Zato mnogi glumci piju. To je toliko te zamori. A mi smo svi glumci. Toliko to umara. Ja mislim koja divota kad otkriješ da može biti gol pred Bogom. Može biti što jesi, on te ljubi. Onda imamo ispovjed. Ideš na jednu dobru ispovjed. Kažeš sve. Koliko od vas nikad niste se raskrinkali u ispovjedi? Nikad. A to je divno, to je divota. Može se upaliti u tebi napokon da možeš početi ljubiti Boga. Svim umom, svim srcem, svim silama. Evo, tu je život. Izvan toga je tama, iluzija. Evo, onda završavam s time. Ljubi Boga i živjet ćeš. Evo, ljubi lažne bogove i lagano ćeš umirati u teškim mukama, možemo tako. Ljudi su u teškim mukama, zbog toga ne ljube Boga. Pokušavaju unijeti ravnotežu u svoj život s malo više sporta, s malo više zdrave hrane, s malo više, ali nikako taj balans, evo, ono što je Kraljevstvo Božje, mir i radost i pravednost u Duhu Svetome, evo, kad počnemo ljubiti istinu, ljubiti Boga koji je divan, koji nas je objavio u svom Sinu Isusu Kristu, ljubeći nas s križa kad smo ga razapinjali, evo, ta ljubav je uskrsla, vječna, jedino što naš život vadi iz ispraznosti i besmisla. Amen. Free.